Pčela. Milo, jesi li vidio koliko je danas pčela u vrtu? Da, ima ih puno. Moramo paziti da ih ne ometamo jer bi mogle nekoga ubosti. Ja ne volim kad me ubode pčela. Jednom me ubola u ruku i cijela mi je natekla kao divovski krumpir. Zahvaljujući pčelama imamo cvijeće u vrtu. Aha. No one ne idu sa cvijeta na cvijet, skupljajući i prenoseći pelud, ne bismo imali cvijeće. Oh, wow! Bok, pčelice, kako si? Bok. Što je? Jesi li umorna od putovanja s cvijeta na cvijet? Ne, problem je što ne znam kako sakupljati pelud. Nitko me nikada nije naučio. Onda moramo nešto poduzeti i to odmah. Da! Prijatelji, imamo problem. Imamo pčelu koja ne zna kako skupljati pelud, jer nitko joj nije pokazao. Moramo je pokazati kako se skuplja pelud. Što će se dogoditi ako nas ubode? Pčele bodu samo kada su ugrožene, a mi ćemo je pomoći, tako da nema razloga za brigu. Onda, društvo, jesmo li spremni pomoći našoj novoj prijateljici? Da! Svi smo se složili da ćemo ti pomoći. Uskoro će skupljati pelud brže od svih pčela. Samo još ne znamo kako ćemo te naučiti. Javite mi kad se sjetite. Ja ću se igrati u cvjetnjaku. Čekaj me, Mumu, idem i ja! A zašto joj ne bismo pokazali kako? Dobra ideja, Alfrede! Da! Pretvarat ćemo se da smo pčele i ići ćemo od cvijeta do cvijeta skupljajući pelud. Stavit ćemo malo peluda na Muminu ruku, malo na Ritinu ruku, još malo na Olginu ruku, pa će vidjeti kako se to radi. Pčelice, sada ćeš nešto naučiti. Dođi! Pčelice, ostani s Milom, a ja ću sve pripremiti. Rita, ti stani iza onog tamo kamena. Još malo desno i 2 koraka unazad. Odlično! Mumu, ti napravi 4 koraka desno. 1, 2, 3, 4. Odlično! Ti i Alfred, vi samo ostanite tu u sredini. Tako je. Svi spremni? Pčelice, obrati pozornost na ono što Olga radi. Sad! Jesi li vidjela kako Olga ide uokolo dodirajući svačiju ruku? Tako i ti trebaš raditi. Moraš ići od cvijeta do cvijeta i skupljati pelud sa svakog od njih. U redu, pčelice. Vidiš da je lako. Samo moraš letiti s cvijeta na cvijet. Sad moraš raditi isto to. Leti od ruke do ruke, dodirni svakoga od njih, pa onda odleti dalje. Razumiješ? Mislim da da. Također, Olga je stavila malo peluda na svaku ruku, tako da ti poneseš na svojim nožicama dok letiš. Jesi li spremna? Da, spremna sam. Bravo, pčelice! A sada leti prema Alfredu. Sada leti prema Mumu. O, super! Pčela dolazi po svoju pelud. Što ako pčela pomisli da sam ja cvijet? Hoće li me oprašiti? A što ako me ubode? Milo je rekao da mi pčele neće nauditi.
Ali ako me ubode, naljutit ću se. Možda je bolje da kad stigne ovamo spustim ruku tako da ne dođe blizu mene. Ali ako to učinim, može se naljuti na mene. Ubošće me ta pčela sigurno. Mislim da je najbolje da pobjegnem dok nije došla. Skoro je tu. Tako se bojim. Odlazim dok nabrojim do 1, 2, 3. Pčela! U pomoć, neka mi netko pomogne. Pčela će me ubosti. U pomoć! Mumu, pa nemoj pobjeći. Pčela samo hoće pelud. Pčela ti je prijatelj. Sigurno bi me ubola da se okrenem. Ne budi smiješna, Mumu. Pčele su nam prijatelji. Au! Pčela me